Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Bok, ja sam Zrinka Cvitešić, a vi kliknite portal svjetljepote.hr. Naša se morska, sunčana priča nastavlja. U prošloj smo vas emisiji upoznali s novom beauty oazom rijeke Kvarnera i Istre. Smješten u samom srcu grada na riječkom korzu, medicinsko-estetski centar Jupiter istinski je biser za ljepotu, njegu i zdravlje. U našem centru glavni nam je cilj imati zadovoljne klijente. Osim smještajem u centru grada, potrudili smo se nuditi usluge vrhunskim uređajima koji spadaju u zadnju generaciju u svojoj kategoriji i imaju dozvole od najkompetentnijih svjetskih agencija koje jamče sigurnost i kvalitetu. Moram naglasiti da se te vrste usluge po prvi puta nude u Rijeci, Istri i obalnom dijelu Hrvatske. A ponuda medicinsko-estetskog centra Jupiter uistinu oduševljava. Tretman uređajem MedContour koji smo vam predstavili prošloga tjedna, neinvazivna je 100% sigurna metoda koja je jedina prava alternativa operativnoj liposukciji. Uz brojne nagrade i priznanja na svjetskoj razini, ovaj je tretman trenutno najugodniji tretman oblikovanja tijela u svijetu i vrlo je učinkovit. Danas vam predstavljamo uređaj zvučnog naziva Face Up, koji je trenutno jedan od najizvođenijih tretmana na svijetu. Stoga i ne čudi da je medicinsko-estetski centar Jupiter, osluškujući želje, ali i potrebe svojih klijentica u svoju ponudu, odlučio uvrstiti ovu potpuno novu generaciju mikrodermoabrazije. Pomlađivanje i lifting lica, uklanjanje bora, ožiljaka ili hiperpigmentacija na koži, nakon tretmana Face Upom lice će jednostavno zablistati. To je jedini patentirani uređaj na svijetu koji ima integriranu mikrodermoabraziju i mikromasažu. Individualan pristup svakom klijentu omogućen je putem jednokratnih zamjenskih glava s 5 različitih abrazivnih snaga, ovisno o indikacijama koje se žele tretirati, te dodatnom 6. glavom koja služi za umasiravanje sastojaka u kožu. Abrazivne glave kombiniramo sa 3 različite brzine rotacije i tretman je prilagođen 3 različita tipa osjetljivosti kože. Jednokratne zamjenske glave uklanjaju bilo kakav rizik od prijenosa infekcija, stoga se ovaj tretman smatra i tretmanom s najvišom razinom sigurnosti. Face Up tretman pogodan je za sve tipove kože, za žene i muškarce koji žele pomladiti svoj izgled lica i osvježiti kožu i rezultati su vidljivi već nakon prvog tretmana. Uz navedene tretmane pomlađivanja, Face Up se upotrebljava i kod tretiranja akni, ožiljaka, pigmentacija na licu, te kod ujednačavanja diskoloracije lica. Prednosti ovog tretmana doista su brojne. Osim što podsjeća na masažu i izuzetno je ugodan, nakon tretiranja se klijentice mogu odmah vratiti svojim svakodnevnim aktivnostima. Rekli bismo, za tretman je dovoljna i pauza za ručak. Za aparat Face Up saznala sam preko interneta. Vidjela sam da ga prije nije bilo u Rijeci, sad kako je došao u Rijeku, onda sam se odlučila da pokušam tretmane. Ja sam već od puberteta i prije imala uvijek probleme sa aknama, s tim ožiljcima od akni, još od onda. I ja sam probavala već do sad nekakve te tretmane, te kategorije, međutim nije baš nekog pomaka, ja nisam bila u tome vidjela. I sad kako sam čula za Face Up, za nešto novo, odlučila sam probati. I već nakon pa čak prvog tretmana mogla bi reći da bitno sam vidjela razliku na licu. Ublažile su se ti ožiljci od akni i čak i bore. Spomenimo kako medicinsko-estetski centar Jupiter u svojoj ponudi ima i tretmane infekcijskog apliciranja dermofilera, odnosno preparata hijalurona renomiranih svjetskih proizvođača. Nadamo se da je naša priča sa riječkog korza moguć poticaj i za vas da napravite svoj prvi, ali vrlo važan korak prema željenom mladenačkom izgledu, te da smo vam barem djelomično uspjeli približiti ove vrlo učinkovite i potpuno bezbolne tretmane. Naravno, zaustaviti vrijeme nije moguće, ali ublažiti utjecaje godina i svakodnevnog života na izgled svakako jest, a to zasigurno znači i osmijeh zadovoljstva na vašem licu.